U izložbenoj dvorani Borovo kožne obuće d.o.o. predstavljena je kolekcija obuće za sezonu jesen-zima 2012. i 2013. godine. Između brojnih modela kožne obuće nalaze se muška modna obuća izrađena od prirodnih materijala najbolje kvalitete Patrik, ženska i muška modna obuća za svakodnevne prigode San Marco, City i Comfort, te Relax linija muške obuće namijenjena osobama koje su stalno u pokretu, a koje cijene udobnost i kvalitetu. Osim kožne obuće predstavljeni su i novi modeli gumenih čizama, gumeno-tekstilne obuće te popularne startasice. Više od 700 modela najnovije kolekcije rezultat je kreativnog rada borovskih dizajnera i tehnologa uz primjenu suvremenih tehnologija razvoja proizvoda, rekao je glavni direktor Borova Mirko Čavara, najavivši mogućnost svog skorog razrješenja s dužnosti glavnog direktora tvrtke. Predstavljanju obuće nazočio je i župan Božo Galić sa suradnicima te predsjednik Vukovarskog gradskog vijeća Tomislav Đanak.